Cijenjeni gledatelji, dobar vam večer. Dobrodošli još jednu emisiju Dobar loš zao. I evo ga, zvijezda sljedećih 60-ak minuta koliko traje iz tjedna u tjedan ova emisija neće biti političara, to je danas vrlo rijetko. Kažu kako je Bog stvorio čovjeka Zadar košarku i bilo je potrebno da se jedan Zadranin pojavi u Mostaru, ostane dvije godine i ispiše najljepšu bajku mostarske košarke, nešto što zapravo nitko nije očekivao. Hrvoje Vlašić, trener aktualnog prvaka Bosne i Hercegovine u košarci Hrvatskog košarkaškog kluba Zrinski, večeras je ovdje sa mnom u studiju. Hrvoje, dobro vam večer i dobrodošli. Dobar večer. Pa bih rekao ono u Staru, Bog je stvorio čovjeka, a Zadar košarku ima tu istine? Ima. Ima istine, to je jedan transparent koji se pojavio prije nekakvih 20 i nešto godina. I, možda i duže. I, tako je. I onda je svi su nekako to nastavili onako koristiti kao... Ali je činjenica da je tamo košarka sve van nekakvih... I puno više od igre i puno više od posla. To je, tamo je to tako, baš se živi košarka. Pogotovo dok su Jazine bile aktualne. Nekako mi one atmosfere iz Jazina naprosto nema u Višnjiku. Jazine su onako kultno mjesto koje ipak nekako su one. Rasla je momčad, rasla je, osvajali se naslavi prvi u njima i tako dalje. I onda su to automatski nekako ostao, ja bih rekao danas, to je kao muzej. Nekakav jednog vremena, jedne tradicije, jedne lijepe košarke iz tog vremena, jednog puno drugačijeg statusa kluba koji je bio tada, borio se skoro svake godine za vrh i onda tako nekako ostane u nekom sjećanju da su ipak one onako kultno mjesto. Evo, ja sam se prisjetio, pošto pamtim dugo godina i volim košarku, sjetim se Đerđe pokojnog Ćosića, Perinčića, Petra i Marka Popovića, potom Skroče, Komazeca, Emilija Kovačića, jel? Veljka Petranovića koji je igrao, čini mi se, u Sloveniji na rubu 50. godine, već valjda drugu ligu, pa Ivana Obada i da ne nabrajam dalje. Dakle, to su sve sjajni igrači koji su obilježili desetljeća zadarske košarke. Da, i stvar u tome što su oni većina ponikli tamo, što su došli ili kao mladi ili tako dalje, znači da su bili igrači koji su domaći, koji nije bilo puno igrača sa strane, nego su jednostavno oni kroz nekakve omladinske kategorije dolazili do prvog sastava i onda stvarali veliku priču. Najbliže ova o Ćosiću i Đerđi, mislim, to takav tandem koji je bio tad, ja do duše ne pamtim te baš onako utakmice, jer sam mlađi malo nego ali su, kažu da je to bilo nešto ono što je bilo avangarda u to vrijeme i oni su u principu stvarali tu tradiciju. Pino i danas za basketa, tako, Đerđe? Pa kažu mi ovi moji da je, ne znam, 4-5 puta tjedno da igra. Ja mislim da Pino i sad misli da može biti prvo timac. Uvijek je jako vjerovao u svoje mogućnosti. Pa vjerovatno. Tu je negdje blizu 80 godina on koliko se odmah. Tako je, tako. I dakle, u Zadru čovjek ne može biti ništa drugo nego košarkaš, ako se već bavi sportom, ili biti vezan uz košarku kao trener. Pa da, na neki način sigurno, ali ja bi ovdje nekakvu malu digresiju stavio jer vidimo sad da sve više i više ima vrlo, vrlo, vrlo odličnih, u stvari ne vrlo dobrih, nogometaša, isto tako. Međutim, ta košarka opet nekako, nekako na prvom mjestu, s obzirom da klub i dalje funkcionira u ABA ligi, da ostvaruje nekakve rezultate, da ali dolazi... Ali nije to kao nekad. Tako je, sigurno da nije. Nije, ima milijon razloga možda zbog zašto je to tako, međutim jednostavno svako vrijeme nosi svoje, malo je drugačije danas nego što je bilo nekad, ali u stvari jednostavno klub egzistira i dalje vidimo mi sad da je u polufinalnoj utakmici bilo je 7.500 ljudi protiv Cibone. A nema više zadarske edicije, zadarski proizvod kao što je nekad bilo? Puno manje. Prije su bile praktički cijele momčadi, pa bi jedan bio sa strane koji je radio neku prednost. Danas je to jako teško, većinom je momčad sa strane, po koji domaći igrač. A čemu je plaka na Dudi i dalje vole i treniraju košarku, pretpostavljam, u Zadru? Pa ima tu puno razloga, možda zbog čega je to tako. Jedan od tih je da se
jednom periodu prije nekih, ne znam, 10 godina, dosta taj 7-8 pogonova i omladinski na neki način nije radio onako kako je radio prije. I, pa automatski možda i to razlog. Ali jednostavno, jedan splet okolnosti, jedna sredina koja ne trpi prosjek, koja ne želi strpiti puno sezonu bez nekakvog rezultata, bez neke borbe za vrh. Stalno se traži taj rezultat. Jednostavno, vi nekad ako želite te mlade svoje igrače gurnuti, negdje onda morate strpiti jednu sezonu, dvije i onda ćete dobiti nešto što će vas nositi sljedećih nekoliko sezona. Vi ste još uvijek razmjerno mlad čovjek u 5. desetljeću života, rođeni 69. u Zadru, ali imate hercegovačke korijene, ali tako? Tako je. Već sam ja to rekao nekoliko puta ovdje. Moj pokojni otac je dole iz Sovića, iz Grudske općine, tako da sam ja dosta često tu i inače boravio i da se osjećam ovdje praktički kao kući. Ja sam dugi niz godina i radio ovdje, imam puno rodbine tu i jednostavno, evo, sad sam ono rekao kroz ove utakmice i što smo igrali sad u polufinalnoj seriji, ima puno rodbine moje i tako dalje, tražilo karte, dolazilo na utakmice, davalo potporu i tako da tako da sam praktički tu, se ne osjećam ono da sam stranac, nego sam kući. A dobro, trener se u startu predijeli za nomadski život, tu mora trpjeti i obitelj i neke druge stvari. Evo, ja sam malo guglajući pronašao, dakle, trener Kvarner, Dubrave, Šibenke, Zadra, Čapljine, Zrinskog, Širokog, Posušja, ne znam jesam li nešto propustio. Đulija, dakle, to je jako puno klubova za možda 15 godina karijere, jel? Puno više, 20. Puno 20, da. Pa je. Ali stalno je se obet, znači. Je, sigurno da, jer morate, prva stvar koju morate raščistiti sam sa sobom je da kad radite neki posao, rijetki su oni koji imaju privilegiju raditi samo u svom gradu. Ovaj posao trenerski je takav da vi morate biti spremni uskočiti gdje imate, gdje vas se traži, gdje imate priliku i jednostavno tu pokušati napraviti. Jedan je Alex Ferguson u Manchesteru, je 26 godina u takvom klubu. Da. Je sigurno institucija. Jako teško je dobiti kontinuitet. Mada ni meni nije nekad bilo pravo zato što sam negdje morao mijenjati sredinu, što sam morao, jer sam tražio kontinuitet. Kontinuitet u nekom radu je garancija da ćete vi napraviti nešto. Da vam ljudi koji su vas angažirali vjeruju i da će vam dati kontinuitet da vi možete probati napraviti što bolji rezultat. Znači da automatski čim mijenjate puno sredina, to nije u svakoj situaciji dobro. Međutim, ako želite ostati u ovome, onda je to nekako morate bilo silom prilika. Klub, tako? Tako je. Ja mislim da je upravi kluba laknulo, neću vas tražiti CD Viter, su angažirali ovog Španjolca. Dakle, postoje šanse da ostanete u Zrinskom sljedeće godine. Pa normalno da postoji šansa. Jer mi smo u ove dvije godine, dakle, nije ovo početak, ove godine sam po sebi obilježio ovaj rezultat. Dakle, mi smo puno ranije, prošle godine... To je već riječ o onom kontinuitetu koji ste spomenuli. Tako je. To je upravo ono što mene veseli. Mi smo i prošle godine napravili jedan od najboljih rezultata u povijesti, znači, kad smo ušli u polufinale. Već smo prošle godine stvorili neke preduvjete u načinu rada, u odnosima i tako dalje. I ove godine samo smo ušli u, ajmo reći, do selekciju ili popravili neke stvari. Nažalost, morali smo dosta toga mijenjati zato što smo bili prisiljeni zbog ozljeda. I tu smo, hvala Bogu, imali puno sreće jer smo svaki put pogodili, što se ono kaže. Imali dobre informacije i tako dalje o igračima koje smo dovodili, ali smo pogodili, jer to je bila riječ sve redom o kvalitetnim osobama. A kad su kvalitetne osobe, igračke vrijednosti smo znali, ali kad imate posla sa ljudima koji su vrlo korektni, koji su predani, koji imaju jedan cilj, koji žive za taj cilj, onda je puno lakše raditi. Je li ovo ipak sportska bajka? Ja znam da se vi, to ste više puta kazali, uvijek želite boriti za nešto. Ali jeste li na početku ove sezone iskreno mislili da možete doći do titule prvaka kraja jedne i OK, da ne spominjem druge klubove koji su vrlo organizirani, uložili su i više od Zrinskog, imaju rostere koji su vrlo respektabilni? Jednom sam čitao prije jedno nekih 7-8 godina izjavu Dule Vujoševića u tom momentu kad je Partizan završio tamo na Final Fouru. Pa kad su ga pitali da li je vidio
to jako teško to može bilo ko projicirati. Tu se mora posložiti puno, puno stvari da bi vi se vidjeli na nekom u završnici. Određene utakmice kroz sezonu vam daju neku potvrdu da vi imate stvarni kvalitet koji imate i da s druge strane imate karakter, odnosno želju da dobijate neke utakmice u kojima možda i niste favoriti. Znači da postoji tu, jedna kvaliteta više i da postoje svaki put da vi sami, ta momčad sama sebe iznenadi na neki način kad ima priliku koju će zgrabiti i iskoristiti. Tako da neke utakmice, to postepeno ide kroz sezonu. To ne možete vi reći odjednom sad će to biti to do kraja. Druga stvar, gdje treba biti objektivan, neke stvari su nama išle na ruku ove godine. Naravno, sve što smo se mi izmučili i tako dalje, pa ta možda zatvaranje lige, ABA lige u jednom trenutku, pa neka orijentacija tamo u Igokeji gdje su oni počeli na neki način, ajmo reći, lutat, mijenjati ciljeve usred sezone, pa i smjena možda i trenera i tako dalje. Međutim, to je ono što sreća prati hrabre. Vi držite stalno svoje, vi znate koji su vaši ciljevi i kad dođete do ostvarenja tog cilja, kao što je nama bio polufinale, onda nam je bilo, ajde idemo sad ući u finale, idemo dati sve od sebe. Kao što smo, mogu reći, poluvrijeme utakmice u sad ove zadnje, gdje smo mi bili dva puta u velikom minusu, vratili se, bili u nekakvom, nismo baš bajno igrali nešto, ali izašli smo u treću četvrtinu da je to bilo za neprepoznat. To je momčad jedna koju smo mi smo razgovarali, treneri unutar, znači oni sa igračima, pola, još imamo 20 minuta, 20 minuta imamo do ostvarenja nečega, svega što ste vi možda sanjali neki od vas u karijeri. Ajmo sad to probati napraviti. Tako da to dolazi jedno za... Ali jeste bajka ispala? A u svakom slučaju je. Je li ova titula zapravo zvjezdani trenutak vaše karijere? Bili ste prvak i sa Širokim, trenirali ste i mnoge druge klubove, ali obzirom na uvjete, obzirom na povijest, obzirom i na sve nedaće koje su pratile Zrinski tijekom sezone, mnogi su spremni kazati da je ovo možda puno veći uspjeh nego isti rezultat ostvariti sa klubom koji funkcionira u normalnim uvjetima, što će reći neograničeno korištenje pristojne dvorane, neograničeni kao što je Igokeja, nije ništa neograničeno, ali sigurno proračun koji je kudi kamo veći. Dakle, biti prvak u ovakvim uvjetima sa ranjenim ekipom je možda puno veće nego nešto drugo. U svakom slučaju, to je neusporedivo. To će ostati, meni ne znam šta. Nadam se da ću raditi još dugo, ali bez obzira što god napravio i ovo što sam napravio do sada, ovo je meni ono vrh i mislim da će ovo zauvijek ostati negdje u posebnom nekom mjestu kod mene. Isto tako vjerujem i mojim igračima i suradnicima i tako dalje. Stvarno ovo je jedna tako... Ajmo reći, nastaviti se na sve to što ste rekli, jedna bajka. To je jednostavno tako. Mnogi su i dalje spremni pomalo podcjenjivati ovu titulu. Reći da je i slučajna, pa spominjati to opredjeljenje Igokeje možda da malo promijeni pristup na koncu sezone. I ako se čovjek smrzne kad vidi, ako se bavi košarkom, njihov roster i onim posljednjim utakmicama. Pa daj, niko ne može reći da u finalu... U finalu svak želi pobijediti, u finalu svak želi biti prvi. To se vidjelo na kraju zadnjih nekoliko utakmica da su oni stvarno pokušali. Međutim, da smo mi bili puno bolji. Osim te druge utakmice u Laktašima koju nismo odigrali baš onako. Ali je bilo i nije bilo ni realno očekiva da odigramo sve. Ali mi smo ipak pobijedili tri utakmice u finalnoj seriji, dvije prije toga. Da je neko rekao pet utakmica u mjesec i po dana da ih moramo pobijediti. Mislim, to... Ja mislim da je pobjeda i ta titula čista ko suza i da tu nema puno prostora za neke prevelike analize ili za omalovažavanje možda toga. To je osvojeno na genijalan način. Zapravo, čini mi se najteža bilo na druga utakmica protiv Sparsa u Sarajevu kad je plasman u finale dobro visio o tankoj niti. Sigurno. Možda gledajući ovo što smo razgovarali do sada na neki način, možda smo preskočili baš taj dio. Možda je to bila jedna od stepenica koju smo mi smo imali jako tešku polufinalnu seriju gdje jednostavno je bio
veliki ulog. Ulog je bio ko to, ko prođe polufinale, ulazi u finale, automatski je izborio ABA 2 ligu, preskače dodatne kvalifikacije. Dakle, sve ono što nam je na neki način bio cilj. Cilj je bio plasman u finale. I da na neki način osiguramo kontinuitet u ABA 2 i da se ponovo do godine igramo, da igramo ponovo. Dakle, ta serija nakon prve utakmice gdje smo mi znatno sebi zakomplicirali situaciju. Međutim, onda je bilo i malo bahatosti. Ma ne bih ja rekao. To je kod većine gledateljstva i ono ljudi koji to prate misle svi na taj način. Jednostavno, mi smo dobili tri utakmice, njih dvije zadnje sa velikom razlikom i nesvjesno dođe tu do nekog opuštanja. Mi smo te utakmice jednu dobili 26 razlike, drugu smo vodili preko 30, u jednom momentu 30 i nešto. Dakle, apsolutno sve nam je prolazilo u tim utakmicama. Ja sam znao negdje da Sparsi su kvalitetna momčad, sastavljen od vrlo ozbiljnih igrača i da će im se probuditi inat negdje u nekoj od tih utakmica. Međutim, mi smo baš onako izgledali onako bezidejno dosta kroz samu utakmicu. Nije nam prolazilo ono što nam je prolazilo inače i ušli smo u problem. Druga utakmica, ta koju ste vi naveli, ta u Sarajevu, vidjeli smo je, to je utakmica izuzetno onako teška, možda čak i ružna, što bi se reklo, bez nekakve tečne igre, bez realizacije. Ratnička je jedna koju je prvenstveno bio cilj stavit naglasak na obranu, tu obranu maksimalno učvrstiti, što bi se reklo, ne dozvoliti nekakve lagane poene, ne dozvoliti. I mislim da smo tu u tom ratu nekakvom živaca uspjeli nadigrat protivnika. Dakle, isključivo u tom radnom dijelu smo izdominirali i dobili. I onda kad smo tu izjednačili seriju, znači u 1-1, odlučujuća utakmica opet sa velikim pritiskom, opet 30 minuta borbe da bi praktički onda zadnjih recimo 7-8 minuta mi sa dva pogođena šuta izvana i tako dalje otvorili potpuno njihovu obranu i praktički, ajmo reći, po onom konačnom rezultatu mirno ušli u finale, ali bila je izuzetno teška utakmica. Meni je jedan trenutku palo poređenje između vas i El Cholo. Znate tko je El Cholo? Naravno. Diego Simeone, čija momčad Atletico Madrid igra fanatičnu obranu na rubu incidenta. Čini mi se da je i Zrinski u dobrom dijelu sezone, pogotovo u ovim posljednjim utakmicama, igrao ko Atletico Madrid, samo jedan drugi sport. U principu se znalo da Ramljak, Sokolović, možda još poredko igrao sjajnu obranu, ali su mnogi bili iznenađeni recimo pristupom Smajlagića ili Miličevića, koji su prije svega napadači, killeri, pogotovo Smajlagić. Da. Da, pogotovo u ovim zadnjim utakmicama. Sigurno, mi smo možda najbolje obrambenog igrača bio tu. Mi smo počeli sezonu, ako se sjećate, tako na mali broj poena smo igrali utakmice. Onda, kada nam je profunkcionirao napad, onda smo to podigli, čak imali utakmice i po 100 i po 90 zabijenih koševa, ali smo... Opet iz obrane, brza tranzicija. Ali opet iz obrane, naravno. I onda smo uspjeli opet na kraju sezone doći na to da možemo igrati na mali broj poena. Utakmice koje su išle, sve koje su išle na mali broj poena, znao sam da će ići na našu stranu. Jer upravo zato to je, mislim, bila jedna fanatična borbenost kod tih dečki. Ne smijem Luku zaboraviti tu nikako i Grutinovića koji je odradio sjajan posao. Pa pogotovo zadnja utakmica i Miličevića i ovoga Smajlagića. Fantastične obrambene role. Ono što ste rekli. Tako da, ma to je momčad bila koja se vidjela da je gladna uspjeha. Smajlagić je sa svojih 1,93 m, da on od najboljih skakača ekipa. Tako je. On može kvalitetno odigrati u oba smjera, bez obzira što je realizator, bez obzira što je back shooter klasični, on može svakoga čuvati i tako dalje. Jednostavno, dogodio se jedan klik, dogodila se šansa koju su momci osjetili i onda su davali više od onog što stvarno mogu u tom trenutku. Normalno, rekli ste, tu je cijelu sezonu je Ramljak praktički vukao i on kad igra kad igra čvrsto i kad može odigrati obranu na tri pozicije, praktički može čuvati svakoga. Dosta stvari smo rješavali tako da bi on uzimao playmaker ako smo imali probleme nekakve u igri 2-2 i tako da, pa smo mogli preuzimati tako. Imali smo dosta opcija s njim. Sokolović koji se digao strašno kroz cijelu sezonu, praktički ovu utakmicu
lider cijelu seriju odigrao vrlo korektno, pogotovo u zadnju utakmicu koju ne bih htio sad previše ulaziti u analize pa da ne bi nekog zaboravio i tako dalje. Međutim, svi ovi koji ste naveli, vi ili ja sada u ovom trenutku su ono dali maksimuma za ostvarenje cilja. Evo, Ramljak je protekle dvije sezone imao dosta problema i sa statusom i sa ozljedama. Sokolović je u Bosni bio drugi ili treći play, ovdje se je prometno nakon ozljede kapetana Vedrana Princa praktično u lidera ekipe. Igrutinović je bio totalna nepoznanica. Od igrača koji su, neki bi rekli, a nije tako skupljeni iz brda, s dola, dobila se jedna vrlo homogena cijelina. Da, istina. Istina, Igrutinović nakon duge pauze ili imao problem s ozljedom pa se vraćao i tako dalje. I on to isto, su spašene karijere praktično. Pa on neku na neki način, da, ali po mom mišljenju, bit je da su svi ti momci u onom sportskom smislu i ovako u ljudskom, ali u sportskom smislu da su to izuzetno dobro odgojeni dečki. Oni znaju kako funkcionira grupa, oni znaju kako, na koji se način moraju ponašati, znaju moment kad neko iskoči iz balansa nekakvog, sjest u slačionu, vratit. Dakle, napraviti onaj dio koji ja ni ne znam možda u nekom momentu. Oni sami izbalansiraju stanje, natjeraju nekoga na veći angažman i tako dalje. I mislim, kad radite s takvim ljudima, onda vam je uvijek puno lakše. Puno lakše. Dakle, vi dajete nekakve smjernice, postavljate neka pravila, ali uvijek unutar pravila se može naći bilo koja varijacija i tako dalje. Neko, oni to nisu tolerirali. Oni između sebe. Dakle, oni su bili toliko čvrsti, toliko su znali što hoće i onda bilo je tu i neki problema. Sezona je duga, uvijek se događaju nekakvi određeni problemi. Što se tiče Sokolovića, u jednom trenutku šta se događalo? Događalo se to da je nominalno Vedran Princ je bio naš prvi playmaker i tako je bila projicirana cijela sezona i on je stvarno igrao ove godine do jednog, pogotovo tamo, ne znam, 12. mjesec, prvi do one prve neke ozljede, igrao fantastično. Puno bolje, recimo, čak po mom nekakvom nego prošle godine. Bio raznovrsan u obrambeno, napadački, u oba smjera. Dakle, funkcionirao. Apsolutno. I sad je došla tu njegova prva ozljeda gdje je Sokolović morao preuzeti. I jednostavno sam razvoj događaja je Sokolovića na neki način postavio za lidera. Ali znao je odgovoriti. I tako je. Tako je. On se znao i nositi s tim, znao odgovoriti i dostojno zamijeniti kapetana. Kad govorimo da su klapa, zapravo je nevjerojatno da ekipa sastavljena od igrača iz pet zemalja, ali bukvalno pet zemalja, dakle iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije, Crne Gore i Sjedinjenih Američkih Država, nastupa tako homogeno, da su klapa, da su privatno dobri, da se druže. To nije baš pravilo u svijetu profesionalizma. Ovo nije nekakav visoki profesionalizam kad se govori o primanjima, ali po obvezama i svemu drugom jeste. Pa sigurno da. To je ono što sam malo prije rekao, da, da oni su svi prošli u svojim karijerama određene situacije u kojima znaju funkcionirati. Pravila nekakvih unutarnjih su se držali, rasli su kao momčad i kao ljudi jedni s drugima, ali sa pobjedama mislim da su rasli kao momčad. Bilo je dobre kemije tu među. I bilo je dobre kemije. Na dosta stvari vi možete utjecati, ali prateći kompletno literaturu, gledajući i posebna poglavlja, su razni treneri, psiholozi i stručni timovi radili o stvaranju kemije. Jednostavno, to na neki način se može utjecati, na neki način to govori o i karakterima ljudi s kojima radite. Dakle, mi smo imali sreću ove godine da su oni, ono što se kaže, kliknuli, povezali se, imali i bili predani, imali jedan cilj koji je bio pred njima da naprave što bolji rezultat. Onda kad su vidjeli da mogu napraviti Sjećam korat se više... Sjećam se Sokoloviće veđave, umrećemo na terenu za titulu prvaka. Eto, to samo govori o ovome što smo rekli, da.
Ili bilo je simpatično vidjeti Amerikanca Toriona Bramita koji je već eto, dvije sezone u Zrinjskom Mostaru, kako onako vrlo glasno i puna srca pjeva Hej Zrinjski, ko nam brani onu već čuvenu himnu nogometaša koji su prihvatili i košarkaši. Da, da, da. On naučio se od riječi do riječi. Je, je. Potrudio se. Pjeva on već nekoliko puta to. On to zna cijelu godinu. Razumije sve. Razumije sve. Nešto malo i, nešto malo i govori. On je vrlo zanimljiv ovako tip. Inače, vrlo zanimljiv i stalo mu je do uspjeha bilo ove godine. I Luka je znao sve pjesme, i Grutinović. On je naučio malo širi repertoar. Dobro, njemu jezik nije takva barijera, ali njemu bilo mrsko naučiti sve navijačke pjesme. Pa zato što su od svakog izlaska na teren se vrte pjesme, vide onda ljudi to podržavaju. Mi smo imali stvarno lijepi ambijent ovih zadnjih par mjeseci, pogotovo ove play-off i tako dalje, malo prije play-offa već u Ligi za prvaka, pa i neke utakmice u aba dva ligi. Imali smo sjajan ambijent, onda vjerovatno jedno povuče drugo u dvorani i onda normalno vrte se te pjesme na zagrijavanju, stalno je svugdje, tako da su i nas savladali svi. Dvije godine ste u Mostaru, pretpostavljam da nakon ove titule nije lako prošetati, da vas ljudi zaustavljaju, slikaju se, tapšu, pitaju, komentiraju, čestitaju, što li već? Pa dobro, to je onako normalno, normalno. Puno ljudi je već kroz ove utakmice zadnje, kroz play-off i tako dalje, bilo, ostajalo ispred dvorane, razgovaralo s nama i tako dalje. I ljudi su prepoznali da smo mi onako dosta ozbiljni, da radimo to da bi se možda moglo nešto u ovoj sezoni ozbiljno napraviti. Ljudi su to prepoznali. Sigurno da svako želi malo popričati. Ljude zanimaju stvari. Ovo je sportski grad. Grad sporta. Ljudi znaju šta je to kad se osvaja nešto i kad je, ljudi to znaju prepoznat, dolaze na puno sportova, vidim i na rukometu, dolazio sam nekoliko puta na utakmice i tako dalje, puna dvorana. Isto tako, nogomet neću ni spominjati, mislim da ima uvijek onaj svoj broj gledatelja i ljude zanima sport, ljudi su voljni stati, razgovarati i tako dalje. Ja sam tu bio svima normalno na usluzi i pokušao sam sve objasniti što bi koga zanimalo. Kako je vama u Mostaru? Meni u Mostaru... Da, evo, ne sad nakon titule, nego i prije ove dvije godine. Meni je... To je sličnosti vjerojatno mediteranskog mentaliteta. To sam nekoliko puta rekao da me podsjeća sve na onako dosta u Zadru prije nekakvih 10 godina, onako i centar sam dole kroz aveniju i sve skupa. Mada su kod nas porezali platane, pa sad je neka druga stabla, tako da ali me to dosta onako ima dosta poveznica. Ono, ljudi su... I želje za uspjehom i nihilizma kad nije po volje, ili tako? Šta će on? To vjerojatno imaju u Zadru. O, naravno. Pa to mi smo majstori u tome. Mi smo majstori u tome. Ali isto tako jedna nevjerojatna podrška u nekom trenutku. Kada se to... Euforija je tu prisutna uvijek. Uvijek i naravno odmah, ako ne krene dobro. Ali ne mogu reći. Odigrali smo jako lošu utakmicu sa Sparsima. 5 minuta zadnjih se vidjelo da smo u provaliji jedno i da se ne možemo vratiti. Ima dvorana gdje počme se to okrene na drugu stranu i bude onako dosta neugodno. Ovdje nije jedna ružna riječ upućena ni igračima ni nikome sa tribina. I još jedan veliki pljesak. Imali ste veliki kredit. Veliki pljesak. Bez obzira na to, bila je utakmica koja je odlučivala puno toga. Puno toga. Tako da ja bi se htio opet svim ljudima zahvaliti što su nas podržali toliko ove godine, navijačima, publici, ljudima koji su putovali s nama dosta puta, dolazili kombijem. Dali podršku, to je, mislim, nešto što je onako jedna, baš smo onako jedna sinergija je postojala. Možda je taj povratak publike na košarku jedan od najvećih dobitaka, ali o tom ćemo nešto malo kasnije.
Dakle, uz podsjećanje cijenjeni gledatelji, kako je večerašnji gost u emisiji Dobar loš zao, trener prvaka Bosne i Hercegovine u košarci Hrvatskog košarkaškog kluba Zrinski, Hrvoje Vlašić. Evo, malo vremena za naše sponzore, pa ćemo nastaviti razgovor. Hrvoje Vlašić, košarkaški globetrotter, već sam spomenuo sva ona mjesta u kojima je bio trenerom košarkaških klubova od Zagreba, pa eto u Hercegovini preko Čapljine, Posušja, Širokog, Mostara, prije toga naravno i Zadar. Kako vam je Zadar bilo kao trener? A u Zadru sam bio dva navrata i svaki put bi to završao nekako čudno. Prvi put je bilo, bilo dosta teško, imali smo nekakvih problema i financijski i tako dalje, ali smo gurali rezultatski dobro. Rezultatski smo dobro gurali, igrali smo Euroligu, prvu godinu ovoga Goodyear lige, odnosno AB današnje. I to je bilo onako dosta dobro, međutim, to je meni prvi onako ozbiljan angažman i tu došlo je do problema kad smo došli u ligu za prvaka. Prvenstveno problemi su bile financije, već smo onako imali smo dosta skupu momčad. Ipak je Euroliga natjecanje koje strane, da. Tako je. Izgubili nekako tjesno finale kupa od Cibone, sjećam se, onda smo imali neke druge. Zadar od Cibone izgubili. Da, i kući smo bili bili smo organizatori turnira. Tjesno, ali tako da tu nisam došao do kraja. Ja sam podnio ostavku nekih mjesec, 40-ak dana pred kraj prvenstva, jer dosta teško mi je bilo raditi. U drugom navratu sam došao, bio 2013. godine, 2014. i to mi je onako nekako čudna jedna situacija bila isto. Veliki problemi kroz ljeto nije se na vrijeme potpisao trener. Momčad na pola složena, prvi deveti, praktički znamo da sve abaligaške momčadi počinju prvi osmog, ja dolazim prvi devetog i tako, i nešto u hodu skupimo, napravimo solidnu momčad. Ali nam se igrači preključuju, ne znam, već do trećeg, četvrtog kola, na primjer Marko Šutalo, nije isto tako, dolazi bio Marko Ramljak je bio od ovih dečki iz Zrinskog koji su sad tu. Dobro, i ovdje ste povremeno priključivali nove igrače. Bilo ozira, da, ali smo, je frceralo. Ali smo, je istina, ali smo tad, ali smo napravili mi nekakvu bazu kroz ljeto, prošli pripreme sa većinom igrača, dali neke konture igre. Ovdje to bilo puno, puno teže, samim tim što ulazite odmah u jako natjecanje. Isti imate, recimo, ne znam, drugo kolo, sjećam se, prvo kolo, ne znam, Solnog kući, drugo kolo Budućnost vani, i onda ide serija tih utakmice, se ono ubrzani ritam igra prvih par kola. I jednostavno, imali smo pet pobjeda do početka 12. mjeseca, imali smo dobru situaciju, međutim, nakon neka dva poraza koja smo vezali, tri, upali smo u rupu jednu gdje smo objektivno imali loš raspored i tako dalje, dogodila se smjena. Bože moj, što je normalna stvar, i te godine su promijenili, ne znam, mislim, tri, četiri trenera čak, mislim. Tako da, gledajući sve u svemu, ono, ne mogu biti nezadovoljan, ali mi nije drago što nisam dobio kontinuitet nikad i što nisam mogao duže tu. Neka vas još malo u Mostaru, još koju godinu ne morate, ko Alex Ferguson, ali za sad sjajno ide. Iako je Mostar doista grad paradoksa, do prije nekoliko godina imali smo vrlo pristojan, ugledan filmski festival, a dok nije napravljen MMA Pass, nije bilo kino dvorane. Evo, danas imamo u Kraljici igara u košarkaškom sportu, koji je vjerojatno najzahtjevniji dvoranski sportova. Imamo prvaka države u možda po najjačoj konkurenciji posljednjih godina, a prave dvorane nema. To je doista svojevrstan paradoks. Sigurno da da, i sigurno uvjetimo u kakvim radimo svi zajedno da je to tim veći uspjeh. Jako je teško organizirati rad, jako je teško isplanirati sve skupa u situacijama kad znate koliko možete kad, pa onda kombiniramo razno razne sadržaje i tako dalje.
Malo smo se mi pomakli ranije, malo ranije krećemo u trening popodne, što opet nije dobro zato što tu dobijemo nekakvih sati, 45 minuta, što je ogromna stvar. Nije košarkaški bio ritam. A nije košarkaški bio ritam. Ako imamo neki program ujutro ili teretanu ili trening ujutro ili tako dalje, znatno nam se smanjuje vrijeme oporavka između dva treninga. Onda s tim dolazimo u fazu da su stalni igrači umorni samo od tih vezanih treninga jednog na drugog. Tako da Dosta smo kombinirali i dosta teško je to sve dosta teško je sve to iz napraviti da to funkcionira, da bude u službi onoga forme i da vi možete stalno kontrolirati kroz to sportsku formu. Dvije utakmice tjedno su te koje su ajmo na neki način jedan dan ste manje što se tiče problema oko treninga i oko organizacije treninga, ali morate znati napraviti dobro je mikrociklusa dvije utakmice tjedno morate poštivati tu pravila. Ste u karijeri radili u klubu koji je imao skromnije uvjete, to nije do kluba, to je do sredine, to je do grada, skromnije uvjete za rad i trening. A to ne manje sigurno. Termina, jel? Ne, nisam sigurno. Sigurno, svugdje je to bar onako, ajmo reći, bez dileme, bez obzira kakvi su ostali uvjeti, preduvjeti i tako dalje. Imao sam situacija gdje klub ima svoju dvoranu. Svoju malu trening dvoranu koja mislim da je to na neki način možda bi bila dobra stvar i ovdje. Dakle, praktički vi ste boravite u tom prostoru, trenirate nekoliko treninga tamo gdje igrate, a sve ostalo radite u nekom prostoru koji je vaš. Imao sam situacije gdje imate praktički dvoranu u ono što se kaže, 24 sata. 36 sati dnevno. tako je, znači gdje vi odvajate programe posebno, dolaze treneri sa igračima, rade posebno neka vremena kad nisu ostali igrači tu, znači možete puno više toga napraviti. Ovdje ste stvarno skučeni što se toga tiče, da ne pomišljam da... Vaši kolege, sportski prijatelji, protivnici, u kakvim uvjetima radite? U kakvim uvjetima ste evo doveli momčad do prvaka države u jednoj vrlo, vrlo zahtjevnoj konkurenciji? Pa dobro, to se zna. To se zna da je to veliki problem. To znaju i... Znaju li ljudi u Zadru? Obični ljudi tamo. Znaju da ste vi košarkaški trener i da trenirate neki klub tamo iz Mostara i on je prvak. Pa otprilike, da, to znaju. To, da, ne mislio sam vezano za uvjete. Za uvjete, to je pitanje. Pa znaju da imamo dosta problema što se toga tiče. To je opće poznata stvar, to nije sad nešto novo. To se zna već godinama. Ja sam govorio ovdje prošlo, ajmo reći na neki način, dosta dobrih igrača prošlo. Kroz Zrinjski. Zadnjih, ovo ja pratim sve godinama. Zrinjski uvijek sam pratio, uvijek znam. Kad god sam imao prilike, gledao sam utakmice onih prijašnjih sezona i tako dalje. I bilo je puno igrača ovdje koji nisu dali ono što su mogli dati i zbog čega su dovedeni kao kvalitetni igrači. Mislim isključivo da je razlog to što nisu imali uvjete onakve kakve su imali negdje drugo. Dakle, govorimo ovo sad kao neko koji je promatrao... Prije 15. godina... Govorim za ovih 7-8 sezona. Ne, apsolutno, ja se slažem. Bilo je fantastičnih sezona. Ali zadnjih, recimo, 10. godina sam vidio koliko je dobrih igrača prošlo. I igrali su dobro i tako dalje. Međutim, mislim da su mogli još više napraviti toga da su imali, recimo, bolje uvjete. Mi smo se samo makli... Prije 15. godina, ja se sjećam, tad su igrali Terzić, Dedić, Mršić, Perajica, trener je bio Nedeljko Zelenika i nakon možda godinu dvije boravka u Premier Ligi, Zrinjski je igrao Final Four kupa i bio među četiri u prvenstvu. To je sjajna momčad bila i dobro vođena i tako dalje. To je bilo, to je, sjećam se, sam ja bio tu na ovim prostorima, znam, igrali smo puno utakmica praktički, to su dečki bili koji su znali se, ali oni su imali kontinuitet i bili su neko vrijeme zajedno. Da. I to im je dalo jedan uz ono što su imali kvalitet, dobro su bili uigrani i oni su igrali jako dobro tih par sezona. I to je bilo klapa i kelje. Tako je, apsolutno. Evo vidite, opet malo čovjek klikne, pa iz ovog grada su kao košarkaši otišli Dražen Dalepakić, Josip Sesar, Boris Đidić, Bojan Bogdanović, Vedran Princ, Pero Dujmović, Dženo Rahimić,
Samir Lerić, Marin Rozić, da ne nabrajam dalje. Dakle, sjajna momčad kad bi se ovo moglo skupiti na jedno mjesto da se prošeta ne znam kojom ligom. I evo da posljednjih nekoliko godina, pogotovo u bivšoj državi, plafon je bila republička liga. Nikad nije bilo kvalitetnog rezultata, niti su se ovi pravi igrači zadržavali u Mostaru. Kad to čovjek pogleda, kad pogleda samo ta imena, to su institucije košarkaške, svi nabrojani tu su stvarno ljudi kojima ono, ne treba trošiti riječi, svi znaju šta, ko su i šta su napravili u svojim karijerama. Ali je svih obilježilo i to da su počeli ovdje. Teško ih je bilo dugo zadržati, to je normalno, zato što ovdje, znači to su ekstra talenti. I ekstra talente niko nama u današnje vrijeme, u manjim klubovima je, ih možete jako teško zadržati neko vrijeme ili ostvariti nekakav uspjeh s njima. Uvijek će i neko prije vidjet i sigurno da bogatije, veće sredine će uvijek težiti tome. Svi imaju skaute svugdje, ta je služba razvijena danas do što bi se reklo, do perfekcije. Tako da jako teško možete sa stvarnim svojim nekakvim ekstra talentima ostvariti rezultat, jer će vam oni otići sigurno. Ali bilo je lijepo protiv Jugoslavije vidjeti Bojana Bogdanovića na tribinama. Apsolutno, apsolutno. To isto nam dalo jedan jedan postrek dodatni još, jer oni onako to znaju svi. I naročito prije onih utakmica sa Sparsima kad je organizirana onaj Zinski te treba svi na Bijeli brijeg, i on prvi praktički napiše tu poruku, nakon toga se izazove kompletna lavina. Mislim da je na neki način i zaslužan za onaj ambijent koji se napravio i samo mogu zahvaliti ovako sad putem. Povratak publike je nešto što u ovoj mjeri nitko nije očekivao. Mi smo dosta razgovarali prošle godine. Sam ja pitao kako ono kad sam došao, pa zanima me pa ovo. Ono, uvijek sam vidio jedne te iste ljude, znači to je 300, 350, 400 ljudi koji sam znao ono svaku utakmicu, praktički se znalo ko gdje sjedi. I oni su do zadnjeg dana bili tu. I ko će tu kad nešto dobaciti, otprilike sve isto. Ne čujem i svaki ima pravo reći što misli i to je u redu. Zato i jesu te utakmice. Međutim, malo po malo su i ostali prepoznali da radimo jednu dobru priču i onda je na kraju, po mom mišljenju, svak želio biti dio toga. Ali atmosfera i ambijent koji se napravio, ono, jednostavno u jednom trenutku osjetio sam da kod mene izaziva dodatnu energiju, dodatni nekakav impuls da mi glava možda u jednom trenutku bolje radi, a onda mogu misliti kako igračima to. Apsolutno. Sigurno, sigurno. Jer to je ono bio, zadnjih tih utakmica bio pravi domaći teren. Onaj koji držite čvrsto i branite ga. I mi smo ove godine praktički samo izgubili dva puta kući. Znate da onda kad pobjeđujete isto tako, ljudi i to prepoznaju, ljepše je dolaziti kad se pobjeđuje nego kad ono, nakon Primorska. Primorsku smo izgubili. Tu je izgubljen možda i Final Four, je li tako? Mada ima tu i drugih nekih. I slažem se, ali ima tu i drugih utakmica koje su možda isto tako mogle. Bosna u Sarajevu, ne znam, Lovćen, pa odemo na utakmicu, pa se dogodi iz jednog sasvim normalnog vremena da upadnemo u nekakvu mečavu i da dođemo praktički pred početak utakmice. Nismo imali problema po putu, nismo mogli proći i tako dalje. Pa do jednog trenutka rezultat je 71-71 ili 71-70. Završi utakmica 83-70. Znači zadnjih 5 minuta se samo ugasimo. Onda opet razmišljam o tome da je vjerovatno taj naporan put i sve skupa napravilo svoje, da zadnjih 5 minuta nismo mogli reagirati. Sad ko će da znati je li bolje što se nije otišlo u tu završnicu, pa je malo energije ostalo za domaću promjenstvo. Mislim da ne, generalno na promičbi kluba, pa Mostara, pa Hercegovine u cijelosti, i na kraju smo zastupali i kao drugi predstavnik i BiH, da ne je napravilo veliku reklamu u onom pozitivnom smislu. Ipak smo
kroz sezonu na neki način stvarali imidž jednog kluba koji je ozbiljan. Odnosno jedne momčadi koja je ozbiljna, koja može pobijediti svakoga, ko može napraviti problem ukoliko je ne shvatite ozbiljno. Dakle, riječ govorimo ili o Krki, ili o Primorskoj, ili o Borcu, ili bilo kome. Znači, osim Primorske, znači smo svih pobijedili. Primorske smo izgubili dva puta tjesno, i gore i ovdje. Ali smo postali klub dakle, o kojem Borac se govori. Borac je dobio zvezdu u prvenstvu, je li tako? Zrinski je dobio Borca analogijom. Dobro, nećemo pretjerivati. Tako zvano zbrajanje koje ja ne volim inače. A zvezda dobije često, Real. Često ukorijenjeno kod nas. Svi tako zbrajamo nešto pa onaj. A sve to jedna, sve to priča za sebe posebno. Htio sam reći to da vrlo ozbiljno smo shvaćeni u toj ligi. I mislim da na taj način isto su nekako se stekli preduvjeti da smo mi momčad koja je ozbiljna i protiv koje ne možete se ni u jednom trenutku opustiti ili igrati. Ne znam koliko bili jači da vas to neće možda negdje snaći. Evo, kad sam spomenuo Real, može zvučati šaljivo, ali je li već i podvig osvajanje titula prvaka Europe u nogometu i košarci sportska obitelj Real ili ovo što je Zrinski napravio u nogometu i košarci u Bosni i Hercegovini? Sigurno je ovo veće. Oni nekako samom inercijom, jer je riječ stvarno o klubovima koji stalno su tu negdje u vrhu. Ali mislim da je ovo veliki uspjeh. To je imali ste fanatičnu podršku nekolicine ljudi iz uprave entuzijasta koji iz godine u godinu najveći teret organizacije, funkcioniranja, financiranja kluba nose na svojim leđima. Apsolutno. Tu mislim prije svega na predsjednika Dalibora Miloša, pa izvršnog do predsjednika Igora Marića, ali i braću Sesar i druge ljude koji su dali jako puno da bi ove godine stvar ispala ovako kakav jeste. Tako je. Tako je. Ja sam onda kad smo imali proslavu, nakon dolaska sutradan, prva stvar koju sam se zahvalio njima da su mi dali priliku da imam šansu raditi sa ovakvim dečkima kao što su ovi bili ove godine. I da smo imali toliko podršku, potporu od njih cijelu godinu, da su se borili. Ali ja prije svega bih htio reći jednu drugu stvar. Kad smo razgovarali prvi put o eventualnom angažmanu, predsjednik Miloš, gospodin izvršni do predsjednik Marić i ja, prije bilo kakvih razgovora vezano za momčad i tako dalje i tako dalje, pričali smo isključivo koje su moje ambicije i koje su ambicije kluba. Ja mislim da smo mi se tu našli negdje negdje gdje sam rekao da mi nije cilj sad igrati nešto da bi se odigralo. Cilj mi je ispričati neku priču ozbiljnu, napraviti nešto ozbiljno. Mislim da imamo dobar tajming za sve skupa, da polako rastemo kao klub i mislim da smo mi to uzajamno nekako prepoznali jedni kod drugih. I ja bih se još jednom zahvalio za ovu dobru suradnju koju smo imali svi ovih godina. Tu je i stožer? Stožer je na jednom posebnom mjestu kod mene. Znači, to su ljudi koji su se... Ima ti poslušane u klubu, inače malo previše. To ste vi rekli. ogromno hvala pod broj 1 Miranu Peharu. Znači, čovjeku koji ima toliko obaveza, kojem ništa nije teško. Koji je doktor košarke. Koji je doktor znanosti, tako je. Kojemu ništa nije teško napraviti što se tiče, koji ima ogromno znanje i čovjeka koji možda najviše zaslužen da smo mi ovako energetski cijelu godinu na jednom dobrom nivou, da mi izađemo ovako vani treću četvrtinu praktički na kraju play-offa. Sa 7 igrača igrate. Gdje malo momčadi može uopće funkcionirati. Normalno mi pretrčimo ponovo momčad koja sigurno ima veći roster i tako dalje. I manje je potrošen. Tako da još jednom bi mu se htio zahvaliti ovako ovom prilikom jer stvarno je napravio ogroman posao. Onda rehabilitacija, vraćanje igrača nakon ozljede, preveniranje ozljeda bez obzira što smo imali nesreću da smo imali tih nekoliko ozljeda koje su stvarno na koje ne možete utjecati, koje nisu ozljede nekakvih mišića ili nego jednostavno ozljede koje su
mehaničke ozljede koje ne možete spriječiti. Možete neke, ali kad se dogodi nekakva trauma na način kao što je se dogodilo Šutalu ili Demiću, to je na to stvarno ne možete utjecati. I napravi ogroman posao. Tiho Mustapić, čovjek koji je godinama u košarci, a koji je cijeli život u sportu. Dakle, jedno ogromno iskustvo svojim nekakvim autoritetom i svojim znanjem i iskustvom puno je pomogao igračima ovako i u razgovoru individualno i tako dalje. Zna pristupiti kao sportaš u nekim stvarima, zna dati podršku maksimalnu, zna nekome reći čuj nije ti to dobro bilo i tako dalje. I opet kažem, dugo godina smo zajedno, dugo godina se poznajemo, znamo na način u nekom momentu kako će koji reagirati. Nekad on mene negdje u nekoj situaciji zaustavi, nekad ja njega kad smo onako vruće glave, ali sa jednim ogromnim iskustvom, jednim znanjem i što ja kažem, više on zaboravio nego što drugi znaju. Da. Leo Vidović, fizioterapeut, ja moram spomenuti, s obzirom da je toliko posla imao ove godine. Stalno je preko vremena radio. Tako je. I što se tiče samog posla, ogroman teret koji je podnio. Ljubavi prema klubu i čovjeka koji je u svakom trenutku i kad vidi da ste onako malo možda potonuli, on će vas vratiti u život. On će vas podignuti svih, držat će atmosferu dobru. Voli kad je dobra kemija između igrača, voli, onda će dati maksimum od sebe uvijek da sve to skupa onako izgleda stvarno dobro i da on bude dio tima. Jer on stvarno tu važan čovjek u ovome i isto tako. I Veca Filipović, nas četvorica. Dobri duh kluba, čovjek koji će onako kad se ne nadate riješiti puno stvari, porazgovarati s igračima, kad vidi da nešto ne štima, koji je unutra u klubu, kad god treba za bilo što i čovjek koji onako već dosta iskusno djeluje na klupi dugi niz godina i kao igrač. Uvijek optimizam i to je ono što je njegova najveća vrlina. Puno puta, recimo, mi je pomogao u puno situacija gdje bi ja onako dosta revoltiran bio nakon nečega ili ovo, ono, on uvijek meni zna porazgovarati sa mnom, vratiti me negdje na kolosijek i tako dalje. Htio sam reći da mi svi i naša četvorica tako dobro funkcioniramo što se tiče samih odnosa unutar ekipe i toliko smo se nekako upoznali kao da radimo cijeli život zajedno. I uvijek tu neko nekome pomogne u nekom segmentu i da to funkcionira dalje. Dosta je tu, duga je liga, puno je utakmica, puno stvari koje se događaju unutar momčadi i tako dalje, unutar nas samih. Ali mi smo to stvarno stvarno nekako s tim odnosom međusobnim pokrili sve krizne situacije i tako dalje i napravili veliki posao. Dva nova mlada srčana momka u administraciji, novi direktor PR. Apsolutno. Vedran Odak koji je napravio veliki posao kroz cijelu godinu. Darko, sve vidimo. Imate obaveze neke kroz ABA ligu da mora biti pokrivena sav rad unutar kluba, oko momčadi, kroz praćenje, kroz društvene mreže i tako dalje. Samo to, pa do organizacije sve ove, kroz ove zadnje utakmice, mislim da je njegova ideja bila Zrinski te treba i mislim da je tu odradio fantastičan posao. Samo u tom dijelu, a cijelu godinu je radio radio onako neprimjetno, lagano i davao i stvarao jedan imidž klubu. Dakle, njih dvojica su maksimum u svemu u ovome i dali su stvarno truda ove godine. Znate što, sve je to lijepo, ali palo bi u vodu da u Zrinskom nema najdugovječnija tajnica, čini mi se, u Premier ligu. Od samog početka kluba Anita je tu. Tako je. Anita je tu koja je i njima koji su došli novi ove godine vjerojatno pomogla puno, naučila i neke stvari isto tako. Anita ništa nije teško, ona je tu, ona zna sve.
trebate se obratiti i riješit će. Znači, riješit će što je god. Atmosfera. Je, je. A to je isto jedan preduvjet da bi stvari funkcionirale dobro, je taj odnos između nas svih unutar kluba. Imamo par minuta do konca. Dakle, Zrinski prvak, prave se planovi sigurno i za sljedeću godinu. Tko ostaje, tko dolazi, možda je rano kazati, ali bit će teško zadržati dosta ovih igrača jer svi imaju upisanu titulu prvaka države i to apsolutno podiže i potražnju i cijenu. To je uvijek tako. To je normalna stvar. Mi ćemo se truditi da vidimo sad. Mislim da je najvažnije sad jedno desetak dana se dobro odmoriti, pogledati to malo iz nekog drugog kuta, sve skupa što je napravljeno. Napravljeno je jako puno. Sad, u sljedećih nekoliko sezona, više se ljudi neće zadovoljavati nekakvim trećim mjestima i tako dalje. Znači, način na koji ovo stvara... Postavlja se novi standard i predstavlja jednu obavezu. Jednu obavezu funkcioniranja daljnjeg kluba, svih nas. I morat ćemo napraviti dobru analizu. Najprije treba napraviti analizu sezone, ali mislim da tu po onom svemu što znamo, što smo mi pratili, što smo analizirali, po onom dojmu koji imamo i tako dalje, tu je bit da se zadrži što više igrača. Koliko ćemo biti u mogućnosti, koliko će to biti realno, to ćemo vidjeti. Ali treba pustiti neko vrijeme, sada naravno razgovarati sa svima, pokušati ih zadržati. Vidjet ćemo, treba proći jedan period. Sigurno će ponude biti, sigurno će to biti možda i na nekom ozbiljnijem nivou, većem. Ali ja kažem, opet treba sa svima razgovarati, treba ponuditi sve. Činjenica su igrači ovdje i dobili su jedan i status i jedan tretman koji možda negdje i nisu imali. Jedan odnos koji smo mi stvarno trudili da imamo s njima. Tako da vidjet ćemo sad. U sljedećem periodu, dakle ovih mjesec dana, sljedećih ćemo puno, puno više znati. Idete li nakon svake sezone na ozbiljne liječničke preglede? A, trebao bi. Da sam na vašem mjestu bio trener, posebice nakon one druge ozljede Vedrana Princa, koji je stvarno i tata i mama u klubu i drži sve pod rukom, pa u završnici sa mnom je kad se Marej povrijedio, ne znam je li bi dobio infarkt ili nešto drugo, jako ozbiljno. Što ga vas pitam, kontrolirate li? Pa dobro. Valja to proživjeti sve skupa, te šokove. I istina, ja sam razmišljao u jednom trenutku, više nije ti jasno kako se to sve skupa izdogađalo. Međutim, treba to gledati realno, treba se spustiti na zemlju i probati analizirati te sve situacije. Vedran je imao taj problem i prošle godine i on je godinu i pol dana čovjek odradio vrhunski. Čak u jednom momentu onako dosta smo ga trošili puno. Ali on izdržao sve to, povreda učinila svoje i tako dalje. Treba gledati, možda pristupiti na drugi način, ali da sigurno da sve skupa je dosta stresno i nakon ovoga je vrlo bitno da se čovjek dobro odmori najprije. Da se dobro odmori, da se relaksira na neki način jer teško je funkcionirati u jednom stanju komprimiranog nekakvog stresa koji ide iz utakmice u utakmicu. Ali opet ja sam onako dosta kod mene nema ja ne gutam neke stvari, nabijam nekako u sebe, nego ja to sve izbacujem, ja vičem i tako dalje. Mogu kontrolirati svoje emocije, to je vrlo bitno kroz ove stresne situacije. Mogu razmišljati dobro, tako da ali kažem da je vrlo važno se sada dobro odmoriti nakon ovoga. Ajde, izbacite završnu poruku. Imamo još 30 sekundi do konca emisije. Pa... Htio bih se zahvaliti najprije svima. To ono što sam rekao. Dakle, od publike uprave svih igrača, stožera i ljudi koji su radili sa mnom, htio bih se zahvaliti još jednom. I moja poruka je da nastavimo gdje smo stali ove godine i da probamo i do godine napraviti ozbiljan rezultat. I Dvoran. A hvala Bogu, to je prvi preduvjet. Eto, cijenjeni gledatelji, čuli ste Hrvoja Vlašića, trenera aktualnog prvaka Bosne i Hercegovine u košarci Hrvatskog košarkaškog kluba Zrinski,
prvaka iz grada Paradoksa koji ni dalje nema pristojnu dvoranu, baš kao što nekad nije imao kino, a imao filmski festival. Hvala vam lijepa. Za tjedan dana novi gost u isto vrijeme. Do tada živjeli i svako vam dobro.